Na ovome mjestu u Sotinu do obale Dunava se donedavno vodio je tek neuređeni prteni put, no na inicijativu mještana koji su oslonjeni na rijeku, grad Vukovar izveo je radove na ovoj nerazvrstanoj cesti koji su uključivali iskopavanje, ugradnju nosive kolničke konstrukcije te asfaltiranje. Drago mi je ovo da smo ispunili volju i želju ne samo stanovnika, ugostitelja, ribara s područja Sotina, nego smo doista i toj našoj vukovarskoj mladosti osigurali da mogu lakše doći u blizinu Dunava na područja koja su inače Sotinjani tradicionalno koriste za rekreaciju, za izlete, za roštiljanje i tako dalje. Izvođenje radova trajalo je mjesec dana od veljače do ožujka, a vrijednost projekta iznosila je 76.000 eura. U gradu Vukovaru ističu kako su se pri uređenju ceste koristile moderne, zelenije tehnike, a kakve će se koristiti i u budućim projektima. Izgradnjom ovog pristupnog puta u dužini od 500 metara koji je namijenjen za turistički pristup Dunavu i više korištenja i ajmo reći čari Dunava koji nam omogućava. To je samo jedan princip budući koji grad Vukovar će u budućnosti raditi. Priskrbili smo, odnosno osigurali smo kamenu granulaciju za pristupni put od strane Hrvatske željeznica koji su radili željezničku rekonstrukciju željezničke pruge. Tako smo taj materijal iskoristili kao podlogu ovom asfaltu. Nedavno su završeni radovi na uređenju pristupne ceste do Muzeja Vučedolske kulture, odnosno također do obale Dunava, kao i parkirališta, a i tamo se koristila ova tehnika.